nogometaša Cibali je u današnjoj utakmici 22. kola Max TV prve Hrvatske nogometne lige protiv Dinama samo su 3 minute dijelile od velikoga boda. Dinamo je poveo u 72. minuti pogotkom Hodžića, u 87. na 1-1 izjednačio je Zgrablić, a onda je osječki sudac Batinić u 89. minuti dosudio krajnje sumnjivi kazneni udarac za goste koji je Hodžić pretvorio u konačnih Cibalija Dinamo 1-2. Dugo će se još pričati o ovoj Batinićevoj odluci, no nikakve dodatne recenzije neće utjecati na postignuti rezultat. Cibalija je nakon 22 odigrana kola i dalje posljednje plasirana momčad lige, ima 9 bodova, odnosno 3 manje od 9 plasiranog Splita, kojim ide u goste sljedećeg vikenda. Biće to gotovo kvalifikacijski ogled.